Na neki način situacija u Bosni i Hercegovini jači razlog za sazivanje sjednice VNS-a od početka rata u Ukrajini i konkretno pada letjelice uz Zagreba? Ne bi ta tri događaja uspoređivao. Dakle, predsjednik Republike je predložio da se sastane Vijeće za nacionalnu sigurnost zbog Bosne i Hercegovine, a ako sam dobro pročitao to pismo, ostavio otvorenu mogućnost da se na toj sjednici raspravi ovo što je premijer tražio. Ali nakon 70 dana? Dobro, očito mu nije bio prioritet prije. A mislite li da se može riješiti ova situacija u BiH? Naravno da mi imamo svoj interes kao samostalna država, ali uvijek treba, susjedna država, uvijek treba izbjeći taj neki patroniziranje, a opet ovo što se sada događa je posljedica nečega što traje već 20 godina, ono se nije od jučer dogodilo. Kako to ovo se pora riješiti cijelu situaciju? Znao je neka devica Račan reći što je problem veći i teži, to je naš uspjeh kad ga riješimo veći. Dakle, zahtijevat će puno političkih vještina, diplomatskih vještina i drugih vrsta vještina, ali nadamo se ne onih koje smo gledali tamo prije i u Hrvatskoj prije 30 godina. Dakle, činjenica je da sa tim izbornim zakonom i sa stanjem u Bosni i Hercegovini nijedan od tri konstitutivna naroda nije zadovoljan, ali isto je tako činjenica da jedini konstitutivni narod koji na izborima bude preglasan u ovom ili onom tijelu su Hrvati. I u tom smislu zalaganje za promjenu izbornog zakona, tim više što je to utvrdio Ustavni sud Bosne i Hercegovine, dakle bez vanjskog utjecaja, je nešto što je očito, dakle, zadaća, pa i hrvatske vanjske politike da tome pridonese. Ako želimo izbjeći ovo što ste vi rekli, dakle, miješanje unutarnje stvari druge države, treba podsjetiti, dakle, da tamo svi žele da se neko miješa u unutarnje stvari jer sami ne mogu promijeniti. A svi koji to traže, to su između ostalog i za EU i NATO. Hrvatska je članica obe asocijacije i kao takva onda će se uključiti u politike koje ima Europska unija i NATO, a ono što predsjednik Republike kao jedan od sukreatora vanjske politike govori da mi u Europskoj uniji i u NATO trebamo malo više prinijeti pozornosti našim saveznicima koji se ponekad ponašaju kao da mi tamo nismo. I to je ono što je trenutno, dakle, prioritet, ako moram biti tumač njegovih prioriteta, iako to on i sam više manje ovoga dosta jasno govori. Prema tome ne vidim opasnosti u tom smislu da se to protumači kao miješanje unutarnje stvari druge države, dakle oni sami traže da se EU i NATO, pa i neki drugi, umiješaju. U ostalom imaju visokog predstavnika, prema tome u toj svojoj kompliciranosti i naša kaplja pomaže ga tkati, kao što je to Dobriša Cesarić davno napisao.